Poštovani gledatelji, evo nas u Kninu. Nazočili smo svečanoj dodjeli diploma prvostupnicima veleučilišta Marko Marulić. Pogledajmo zajedno. Oko 300 ljudi nazočilo je 7. svečanoj promociji prvostupnika veleučilišta Marko Marulić u Kninu, u domu Hrvatske vojske Kralj Zvonimir. Prijatelji, braća, rođaci, roditelji, profesori, svi su ih došli podržati i čestitati uspjeh. A on nije mali, jer se radi od 50 prvostupnika, što je i više nego dobar rezultat za ovo veleučilište sa studijima. Trgovinsko poslovanje s poduzetništvom, prehrambena tehnologija i poljoprivreda krša. Veliki je broj za daleko veće veličine nego Marko Marulić. Jeste li zadovoljni? Jako smo svi zadovoljni i ponosni smo zapravo. Nije to malo 50 stručnjaka izbaziti toliko jedne godine. To je jako puno, jako zahtjevno i to najbolje govori o nama. Ne treba dalje pitati ni kakvi smo, ni što smo, ni tko smo. To je zapravo odgovor na sva pitanja. Mnogi će nastaviti dalje stjecati znanje. Neki će to pokušati uz rad, jer su im profesori veleučilišta dali dobar temelj. To im je omogućilo da se ostvare na konkretnim projektima, radeći na stvaranju novih proizvoda. Dekan te je pohvalio da si ti zaslužan, vjerujem, uz pomoć profesora i obitelji za jedan proizvod. Tako je. Čaj od lista masline koji smo analize vršili na veleučilištu Marko Marulić. Želio se zahvaliti veleučilištu i profesorima i dekanu Mirku Gugiću koji nas je pratio. Što dalje? Pa nastavite raditi. Radili smo i do... Pa studiranje, malo ćemo pričekati pa ćemo vidjeti kako će se odvijati situacija. Prvi dojam? Pa, lijepo je biti ovdje i znati da smo nešto postigli, da smo završili ovu dugogodišnju školu, nije baš duga, ali 3 godine, dosta znanja smo iskupili i želio bi se zahvaliti svima. Vi ste danas jedan od 50 ponosnih roditelja, jer evo, ovdje je 50 prvostupnika proslavilo ovaj svečani dan za završetak studiranja. Pa jesam, danas sam ponosan i želio bih čestitati svom sinu Boži na uspješnom završetku svog jednog dijela, nadam se, školovanja. Želio bih zahvaliti djelatnicima veleučilišta, odnosno najviše njegovom mentoru Zvoni Marijanoviću, profesorici Mladenki Šarolić i posebno se zahvaliti dekanu Mirku Gugiću. I na kraju je taj njihov proizvod, što je, evo, rijetkost kod nas na školovanju. Čaj od lista masline. I čujemo da se već trsi. Pa je, evo, mi smo od 10. mjeseca jedno od najvećih lanaca trgovačkih i u Njemačkoj se prodaje isto tako. Sve lipo prošlo, jedna etapa puta je završena, sad nastavljamo dalje. Nadamo se izrealizirati svoja znanja kroz praksu i to je to. Je li samo praksa ili dalje studiranje ili stanka? Studiranje u svakom slučaju, završit ćemo još viši stupanj. Gdje se ide, u Zagreb ili Split? Ne, u Šibeniku. Šibenik je moj domaći grad, tako da. A ti si iz Šibenika? Da, iz Šibenika, 3 godine sam putovala u Knin i sad u Šibenik. Vraćam se kući u svakom slučaju. Jesi li zadovoljna suradnjom s profesorima? Svakako, stvarno izuzetno dobar odnos, komunikacija. Izaziš u susret puno puta i pogotovo izvanrednim studentima, ljudima sa obavezama, sa obiteljima i stvarno skidam kapu. Studenti su rekli da su zadovoljni sa jednom suradnjom s profesorima, da ste dosta životni, evo neki studenti su se već iskazali sa određenim projektima. Jesu, ja sam danas naglasio neke. Mi nastavimo da na našem veleučilištu bude jedno pozitivno ozračje, ugodna atmosfera i uspijevamo u tome. Mi razgovaramo s našim studentima, mi se dogovaramo,
probleme rješavamo, ne stavljamo ih pod tepike. Tako da u tom ozračju je lakše učiti i bolje se uči i više se nauči. Studij prehrambena tehnologija. Dosta zahtjevan studij, jesi li zadovoljna sa svojim studiranjem i prvi dojam danas? Prvi dojam napokon je gotovo i drago mi je. Ponovila bi opet i zadovoljna sam tokom cijelog svog školovanja, samo sada ćemo priliku nastaviti svoje školovanje dalje. Ti spadaš u nekoliko studenata, u skupinu nekoliko studenata koji su pohvaljeni, znači sve na vrijeme je to privedeno kraju. Ovo je druga pohvala tokom generacije, prva pohvala je bila na prvoj godini studija i ovo je završna pohvala studija. Zašto su pohvaljeni? Pa mislim da se trud isplati. Svako tko počne studirati smatram da ga treba prihvatiti to ozbiljno, a ne hoću, neću. Ja sam bila ta koja je prihvatila ozbiljno, koji je cilj bio završiti u roku, a ne otezati. Što dalje? Rad, stanka ili studiranje? Već radim, ali radim sa srednjom školom, farmaceutski sam tehničar, ali se nadam kroz neku godinu da bi otišla na PBF. Da. Evo, u posljednje vrijeme se dosta govori o hrani, o proizvodnji hrane, pa je i tvoj studij trebao bi biti popularan. Ja se nadam da je. Mi smo tek diplomirali, već imamo dosta ponuđenih mjesta za prehrambenog tehnologa, ali mislim da ukoliko idemo na plus dvije godine, da tek onda počinje pravi posao. Evo, čuli smo da si već u Osijeku, da nešto radi. Je, tako je. Ja i još dvojica kolega nastali smo dalje, odlučili smo se za ekološku proizvodnju ili organsku proizvodnju, kako se stručnije govori. Je, još smo u Osijek. Za sad je sve super. Što se tiče grada, mogu vas sve pozvati da slobodno dođete u Osijek. Što se tiče također studija, studije vrhunski. Mogu reći da su profesori sve na vrhunskoj razini, tako da vas očekujemo svakako. Evo, ovi studenti su pomladili Knin. Pa nema ljepše slike jednog grada od mladih ljudi koji nose knjige po njemu, a to smo mi napravili u Kninu. Može li samo jedna izreka kratka, ona latinska, što ste vi njima poručili? Ja sam njima rekao da je, to je inače poznata latinska sentencija, repeticio est mater studiorum, ponavljanje je majka učenja. I rekao sam im još nešto što je jako važno, da je učenje proces koji nikad ne prestaje, nema kraja. Kad si ušao na taj put, trebaš ići do kraja i uvijek se treba učiti, što znam iz vlastitog primjera. A to znate i vi, to je opće poznato, nema stajanja. Jer je znanje najveće bogatstvo koje čovjek ima, najveće bogatstvo i pojedinca, onda je zbrojeno i društva i ono je uvijek sa vama, to bogatstvo, to blago, uvijek s vama i niko vam ga ne može ukrasti i što je veće, toga lakše nosite. Ovdje vlada sinergija između studenata i profesora, a postoji i velika podrška njihovih obitelji, jer se dosta njih bave nekom vrstom proizvodnje. Zato s razlogom možemo zaključiti da se baš u Kninu stvaraju pametni ljudi na jedan životan način koji njeguje ovo veleučilište, jer jedino sa znanjem nastaju uspješne životne priče, čiji rezultat je tu pred nama. Samo bi nešto rekao o zimskom prskanju protiv biljnih bolesti. Dakle, to su preventivna prskanja i provode se takozvana plava prskanja. To je tradicija u poljoprivredi da se izvode preko u periodu zimskog mirovanja takozvana plava prskanja s preparatima na bazi bakra. Koji su preparati na bazi bakra? Ako pogledamo ovdje ovaj veliki kubus od modre galice, dakle bakreni sulfat, jedan jedinstveni komad bakra koji je težak oko 200 kg, poslala ga je tvornica Manika iz Rovereta. Dakle, to je osnova svim bakrenim preparatima. Od te modre galice se rade i bakrana, i bordoška juha, bakreno vapno, kuprablau, nordoks i tako dalje. Sve su to bakreni preparati i oni su odlični već desecima, da ne kažem stotinama godina, u preventivnoj borbi protiv određenih biljnih bolesti. Dakle, neposredno pred kretanje vegetacije, čim popusti hladnoća, čim vrijeme krene kao malo naprijed, onda je gljivica najranjivija. Dakle, u pogledu masline su ta dva perioda gdje bismo radili, dakle, na jesen odmah iza berbe, a na proljeće prije kretanja vegetacije u
onim periodima tamo gdje su onim lokacijama koje su dosta osjetljive na paunovo oko. Imate lokacije gdje nisu uopće osjetljive, dakle tamo prskanja nema nikakvog. Što se tiče vinove loze, nije bio neki veliki običaj prskati u toku zime, međutim kako toliko ima tragova od bolesti, onda ne bi smetalo na proljeće kad nabubri pup, treba uzeti visoki koncentrat, nazovimo bordoške juhe, kao jednog dobrog preparata. Evo ovdje vidimo našu bordošku juhu Manika, koja je i ekološki preparat, što ne treba zanemariti, zato što je to bakreni sulfat, a nije ni klorid, ni hidroksid i tako dalje. Dakle, koncentracija bordoške juhe mora biti između 1,5 i 2%, jer je to period zimskog mirovanja, da je vegetacija, koncentracije se smanjuju. Prskanje se provodi uglavnom poslije rezidbe. Ako je u pitanju vinova loza, loza se oreže i bilo bi korisno prskati onu lozu koja još nije krenula, a nabubrio pup okupati sa svih strana. To do sad nije bio neki običaj, ali samo kažem iz razloga što su ostali silni tragovi tih bolesti, bilo bi dobro izvršiti to prskanje tako da taj start vegetacije iduće godine krene zdraviji i bolji, a inače posebnu pažnju posvetiti tim početnim prskanjima u idućoj godini. Posljedice pepelnice Oidiuma su također prisutne svugdje i sad je nemoguće sve to riješiti, ali ne bi smetalo u rano proljeće, opet u isto vrijeme kad govorimo i prskanju bordoškom juhom, izvršiti prskanje sumpornim preparatima u visokoj koncentraciji. Dakle, protiv ovih bolesti se borimo uglavnom preventivno i ako smo to izveli, budemo sigurni da će rezultat biti puno bolji nego što inače da to ne radimo. Ono što bi bilo još zgodno provesti kad je reč o plavom prskanju, trebamo kazati da se ono provodi kod svih voćaka. A posebno je to plavo prskanje važno kod koštičavih voćaka, u prvom redu breskva, donekle kajsija, trešnja, višnja, marelice itd. Ali breskva je ta koja je toliko štete znala izazvati kod poljoprivrednika da su neki došli u situaciju da pilaju svoje breskvike. Treba sačekati kod breskve period otvaranja pupova, odnosno bubrenja pupova, kad poneki cvijet čak moguće i otvori, i izvršiti detaljno prskanje sa visokim koncentratom bordoške juhe ili drugog bakrenog preparata protiv bolesti tafrine, tafrina deformans, bordoška juha 2%, 1,5% 2%, kad nabubri pup okupati dva puta u razmaku od 5 do 7 dana. Onda se nemojte bojati da će biti tafrine, odnosno ako je bude, bit će je 5, 10, nikad 15%. Dakle, unatoč tome što ja rijeđe govorim u javnosti o zaštiti bilja, premda mi je to struka, to rade drugi ljudi, ali je za spomenuti da iz ove godine izvučemo pouku i da iduće godine pratimo situaciju, stavimo prskalice na leđa i prskamo kad je god to moguće, naravno poštivajući karence kod svake biljne vrste. Sada slijedi jedna ležernija, zabavnija priča, ali u njoj ima svega. Poljoprivrede, gastronomije, enologije, tradicije, a ono što je najvažnije, ima kvalitetnih i dobrih ljudi. Pogledajmo. Rak donese mladu momče. Više od 250 ljudi nazočilo je osnivačkoj skupštini Društva Neretvana u Splitu, u časničkom domu Lora.
poduzetnici, liječnici, umjetnici i svi drugi koji potječu iz plodnog kraja doline rijeke Neretve pozdravili su osnivanje udruge zbog bolje povezanosti njihova kraja sa Splitom, drugim najvećim gradom u Hrvatskoj, na kojeg su, kako kažu, naslonjeni kulturno i gospodarski. Radit ćemo na tome da Neretva ide naprijed, radit ćemo na tome da povežemo drugi grad u Republici Hrvatskoj, Split, sa dolinom Neretve u gospodarstvom, u društvenom, u svakom pogledu i svakom segmentu života. Ima nas gotovo već preko 100, a očekujemo još veću brojku. Pa vjerujem oko 200 ljudi, nisam siguran, ali vjerujem da će biti 200 ljudi, ako ne i više. Druženje je bilo lijepo uz poznate specijalitete, a uz takvu domaću gastropriču odabrana su i domaća vina. Neretvani su naime ponosni na svoju poljoprivrednu priču koja je imperativ života i opstanka u dolini rijeke Neretve. To je velika tradicija koja je sačuvala njihova ognjišta i othranila generacije Neretvana, pa nema razloga da se dalje ne razvija još intenzivnije i kvalitetnije u sinergiji s turizmom i prerađivačkom industrijom. Naravno, večeras biti ovdje, a ne imati neretvanske specijalitete gdje su Neretvani na okupu, evo u Neretvi se uvijek kaže svega moraš imati, ali moraš imati u izobilju, mora ostati. Večeras, evo, neretvanski čuveni brudet je na stolu, pura, domaća pura sa mlina, imate svadbeni rižot, evo to je ona jela koju su naši stari poznavali. Ako mi samo kao ljudi, kao Neretvani, imamo na svom stolu ono što smo i doma znali, znači to je bogatstvo kulture i stola ne samo neretvanskog kraja, nego naših Neretvana koji su ovdje već generacijama u gradu Splitu. Poljoprivreda, kad kažete o poljoprivredi, a ne bavit se turizmom, ne povezivati poljoprivredu i turizam, onda bi bila tragedija nas kao destinacije. A kad turista ili domaći gost koji dolazi u Neretvu na razne turističke izlete uzme samo nešto što je autohtono, izvorno, to je ono što mi možemo prezentirati. Pazite, kad govorimo o mandarini, mandarina iz Neretve je najkvalitetnija mandarina u Europi i mandarine u Neretvi su najistočnija točka gdje se mandarine uzgajaju. Govoriti od mandarina, ne imati proizvode od mandarina. Evo, mi smo u Neretvi, zahvaljujući novim turističkim proizvodima, produžili sezonu, vjerovali ne, za 6 tjedana, zahvaljujući programu, turističkom programu berbe mandarina u Neretvi sa stranim gostima. Uz prepoznatljive poljoprivredne kulture koje uzgajaju, postoji zamah u području vinogradarstva i vinarstva. Taj sektor predvodi nekoliko vinara koji su zasadili lozu na području Komarne. To je inače najmlađe vinogorje u Hrvatskoj, koje, iako je u dolini Neretve, ima sve karakteristike Pelješkog vinogorja, zbog položaja, nagiba, sunčanih sati i drugih pogodnosti, koje su preduvjet dobroj osnovi, odnosno sirovini za vrhunska vina, koja su te večeri zaokružila enogastro priču. Evo, gospodine Martinović, ova lijepa večer, zajedno ljudi iz Neretve, osnivačka skupština ne može proći bez kvalitetnih ljudi, gospodarstvenika, poduzetnika, pa vidimo ovdje i vaša vina. Pa dobro ste rekli, ovdje i pozdravljam novu osnivačku skupštinu, ipak mi iz Neretve smo godinama gravitirali prema Splitu dole i to je naše bilo glavno odredište, ja bih rekao. Osim gastronomije dole gdje smo mi poznati po žabama i jeguljama, evo u prilici smo da vam predstavimo i vrhunska vina iz Komarne, Plavac, Mali, Terra Madre. Mi smo već predstavili 2011. godinu, 2012. i 2013. godinu. Znači, to su vina već koja su odležala u barik bačvama i nadamo se da će uživati u vrhunskim vinima. Čuli smo da je sve bliže realizacija i vaše vinarije. A mi idemo, upravo kandidiramo naš projekt dole za vinariju koja će biti izgrađena u vinogradima i podrum, i kušaona vina i sva prerada bit će u vinogradima. To su sigurno jedni od boljih položaja u Dalmaciji koje imamo. Zastupljenost autohtonih dalmatinskih sorti, prepoznatljivost i jedna, na neki način, jedna nova priča i u vinogradima, i u tehnolozi, i u međunarodnoj struci. Tako da očekujemo i već postižemo lijepe rezultate na tržištu i očekujemo širenje proizvodnje. Ali ova godina je definitivno bila teška, zahtjevna i
pokušat ćemo izvući maksimum. Kad govorimo o vinarstvu i vinogradarstvu i novom, prvo novo prepoznato, priznato vinogorje Komarna, je bogatstvo svih nas ugostitelja, ne samo u Neretvi, nego da daleko i daleko šire. Zahvaljujući novom tehnologijom, novom kvalitetom, Pošipa, Terra Madre i svi drugi vinara koji djeluju na tom vinogorju, to je bogatstvo nas u gastrokulturi i ponudi vinskoj. Pazite, gastronomija bez enologije ne ide. Ako imate jednu dobru, prepoznatljivu gastronomsku priču, sa dobrom gastronomskom pričom, evo ja kod mene u kući imam sva vina Terra Madre i od drugih vinara, i mi smo na taj način obogatili cijelu priču Neretve, vinarstva, ugostiteljstva, hotelijerstva i turizma. Poljoprivredna proizvodnja i prehrambeno-prerađivačka industrija trebale bi biti i dalje imperativ razvoja u dolini Neretve, ali i države zbog punjenja blagajne. Stoga Neretvani pozdravljaju jedino one projekte koji neće biti u koliziji s agrarom i koji neće uništavati klimu, prirodu i tlo, čija plodnost je neupitna. Može li biti sinergije između gospodarskih projekata i kvalitetne poljoprivredne proizvodnje? Pa mi stremimo premium proizvodnji u poljoprivredi i sigurno da uz poljoprivredu i razvoj ruralnog turizma moraju biti dvije grane nositelji u ovoj našoj regiji u budućem razvoju. Što se tiče trženja, evo, ima interesa nešto iz Rusije, slali smo za Japan, Norvešku, Češku. Nisu neke velike količine, ali je krenulo. Prodaje se vino, ja mislim. Pa mislim da svako zlo nije za zlo, da ćemo ove godine one stare zalihe malo kvalitetnije i bolje prodati. A vino što starije, to bolje. A uvijek je tako bilo. Neretva je sveto blago šta, ti daje Savjetodavna služba Splitsko-dalmatinske županije najavljuje početak izobrazbe o održivoj uporabi pesticida od siječnja 2015. godine. Izobrazba je obavezna za sve korisnike sredstava za zaštitu bilja, te pozivamo sve zainteresirane da se jave u najbliže ispostave savjetodavne službe. Detaljne informacije mogu se pronaći i na internet stranicama www.savjetodavna.hr. Slijedi prilog o novom označavanju hrane, radi se o novoj uredbi, to su pozdravili potrošači. Pogledajmo. Pravila o označavanju hrane propisana su uredbom Europske unije broj 1169/2011 o informiranju potrošača o hrani. Neke od važnijih promjena su bolja čitljivost te propisana veličina slova od 1,2 mm, definirano vidno polje, označavanje alergena u popisu sastojaka, nazivi hrane, nove odredbe o zemlji ili mjestu podrijetla, zatim obvezno navođenje datuma smrzavanja za smrznuto meso te pripravke od istog, te isto tako i za smrznute neprerađene proizvode od ribarstva. Potrošači pozdravljaju ove promjene, a najviše im se sviđaju veća slova, jer na dosadašnjim deklaracijama sa sitnim slovima nisu mogli pročitati sve ono što ih zanima o određenom proizvodu. Čuo sam. Što kažete na to? Pa dobro, to je, mislim da je u redu, jer do sad je bila ove deklaracije koje su bile na proizvodima naljepljene vrlo sitnim slovima. Tako da su stariji ljudi, posebno penzioneri, morali i lupu nositi. I mislim da je to u redu. Da.
Recite, jeste li imali prigodu već kupiti ovako? Jesam, kupio sam jučer jedan proizvod i vidio sam da je označeno većim slovima i daleko preglednije i bolje snalaženje. Na ovoj deklaraciji za srdele su odmah uočljivi podaci sa nazivom proizvoda i to još na latinskom. Zatim način proizvodnje, ulovljeno, područje gdje je ulovljeno i kad, kategorija alata te dokad ribu treba upotrijebiti. Bolje je, smo mi stariji i ne možemo vidjeti. Vrlo dobra novost za sve. Evo, gospodin je rekao da zaista one deklaracije su bile s malim slovima, to nitko nije mogao... Nije mogao vidjeti i te čita, uzmaj pa kako mu bude. Ova gospođa voli kupovati domaći proizvod, jer je prema njezinom uvjerenju kvalitetniji, pa joj je važno provjeravati deklaracije. Nije još čula za nova pravila o označavanju hrane, ali njezina reakcija je i više nego pozitivna, pa jedva čeka da se to primijeni. A to pozdravljam zato što se onda zna odakle je hrana i možemo imati odabir koji mi želimo. Ja, na primjer, preferiram za našu Hrvatsku proizvode, jer ipak vjerujem još donekle da su proizvodi dobri i ispravni. Određeni su i posebni zahtjevi za označavanje mljevenog mesa, kao i nutritivna deklaracija na kojoj se navode hranjive vrijednosti hrane. Ova uredba se mora primjenjivati od 13. prosinca 2014. godine, osim nutritivnog označavanja koje će biti obvezno od 13. prosinca 2016. godine. Međutim, subjekti se mogu odlučiti za nutritivno označavanje na deklaraciji i prije 2016. godine, u razdoblju od spomenutog 13. prosinca ove godine i to sukladno uredbi. Naravno da je važno zbog toga što pogledaš i šta uzima. Valja još istaknuti da sva hrana koja će biti stavljena na tržište ili označena prije 13. prosinca ove godine, a koja ne ispunjava zahtjeve uredbe, može se naravno prodavati do iscrpljenja zaliha. Stoga je najizglednije da će nakon nove godine biti na većini proizvoda nove deklaracije, kada se isprazne dosadašnje zalihe hrane nakon masovne prodaje pred blagdane. Za kraj ove 2014. godine najnovije vijesti iz Agencije za plaćanja. Isplaćeno je 28 milijuna kuna pomoći poljoprivrednicima s područja zahvaćenim svibanjskom poplavom. Rok za isporuku mandarina i jabuka je 31.12.2014. godine. Objavljen je natječaj za mjeru 1.1, a to je trajna obustava ribolovne aktivnosti. Više o tomu možete pogledati na stranicama agencije. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za ovaj put. Mi se odjavljujemo iz ovog lijepog Maslinika.